Sveto pismo nam je postala kao nekakva mrtva knjiga, kao nekakav kip, nekakav spomenik valjda na Isusa i na sve. I mi smo naučili 100 puta, čujemo to, čita se u crkvi ili bilo gdje, i mi nikad nismo naučili ući u tu knjigu, otvoriti neka vrata, razumijevanja, nismo nikad ni razmišljali. Mi samo to čujemo i ostavimo, mislimo da time već što smo pročitali, da smo time nešto dobili. A to ne dolazi na površinu nas. I budući dakle da ne vidimo u tom Svetom pismu čak Duha Svetog koji je nadahnuo, on je to pisao preko pisaca. Drugo, Isus je riječ, on je u toj riječi. Mi to ništa ne vidimo. Mi zaboravljamo da je zapravo Sveto pismo veličanstven tabernakul, prisutnost. I da bi trebalo doći Svetog pisma reći: čao Isuse, si tu unutra, Duša Sveti, Bog. Dakle, kao ona priča o Svenu koja je tako predivna. Da bi to trebalo zapravo: Isuse, Bog, tu sam. Reći Svetom pismu, uzeti ga u ruke ili uzeti u džep i da pročitati jednu rečenicu i reći: to Isuse, što si to rekao u toj rečenici? Kad bismo mi dakle sa svom silinom ono snagu, kad bismo znali da je zapravo u svakoj riječi Svetog pisma jače nešto od atomske bombe, nešto može promijeniti čovjeka i čovečanstvo, da je to vatra, da je to sila, zato je Duh Sveti sila od ozgora, on je upravo u toj riječi. I to je Isus po kojem je sve stvoreno. Bože moj, mi bismo bili ludi od sreće. I dakle, samo otvoriti to, otvoriti, najprije razmisliti što je to što ja idem sada čitati. Poludička, da viš, pa to Isus. I sad on meni govori, ja stojim pa gledam. Onda može izliječiti i najteže uvrede koje ti netko zadao. I najteže strahove koje čovjek doživi. Sve nestaje. Jer ovo je jače i ti vidiš, dakle, kao, recimo, šta ja doživljavam ako pogriješim ili sagriješim. Uvijek sam se priborio, pa se kaj, pa se kaj, pa se kaj. Pa razmišljaš, je li Bog zbilja prašta? Pa valja prašta, pa valja prašta. Dakle, to mi smo tipični kršćani koji ne vjerujemo da Bog prašta. A stalo vjerujemo u vjerovanju, vjerujem u oproštenje grijeha, u skrsnuće tijela i tako dalje. I sad kad sam ja našao jedan novi mehanizam, ja osjećam kao da na moj grije, kad se ja kajem, kažem, sad ću čini drugačije, kao da kaplja Isusove krvi padne. I ja osjetim u to što je bilo mračno od tog grijeha, naputa nestane mrlje, znaš, kao nešto što očisti mrlju i bijelo, ja čist, milina. Dakle, vjerojatno nam trebaju i te mehanizme, neke slike koje nam pomažu da i naša mašta prihvati i naše onda emocije, osjećaj, senzibilitet u nama, da cijelo naše biće prihvati, jer mi nismo samo duh, nego i tijelo. To manjka. A Isus se utjelovio upravo da u nas uđe. I naravno da ovo sve što nas ljudi pitaju, govore što to u nas ulazi jer smo tjelesni. Ovo duhovno ne. I to je velika, velika krivica i to je šteta. Jer sve to pismo je život, to je život, to je ludo, to je tabernakul, to je Isus unutra, ja ga nosim. Ma to je jače od svih bombi, od svega, ali bombi koje mogu popraviti čitav svijet, ponovno život uspostaviti, ponovno zdravlje staviti. Čitaj, ali ne samo čitaj, nego razmišljaj. Čekaj, šta ovo misli Isus? Šta je po ti mislio? Pa ako ne znam, pitaću. To je to.